Poštovani gledatelji, dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. Konferencija za medije projekta Zaželi ostvari, zaposli se i pomozi potrebitima. Izvješće Ministarstva poljoprivrede o javnim natječajima za zakup poljoprivrednog zemljišta. Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić, nositelj ovogodišnjeg projekta koji se financira iz Europskog socijalnog fonda. Radi se o projektu Zaželi ostvari, zaposli se i pomozi potrebitima. U Zaprešiću održana konferencija za medije na temu predstavljanja projekta Zaželi ostvari, zaposli se i pomozi potrebitima. Radi se o projektu vrijednom preko 65.000 eura koji se u cijelosti financira iz Europskog socijalnog fonda. Evo danas u prostoru knjižnice predstavljamo novi program u koji se uključilo Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić pod nazivom Zaželi ostvari. Radi se o programu koji se provode uz financijsku potporu Europskog socijalnog fonda, a program ima dva vrijedna cilja. Jedan je zapošljavanje teže zapošljivih žena, a drugi je povećanje kvalitete života osoba treće životne dobi. Tako da u okviru programa zaposlene žene pružaju pomoć osobama starijim od 65 godina koje žive na području grada Zaprešića i na taj način imaju priliku steći 6 mjeseci radnog staža, ali i neka vrijedna znanja i iskustva vezana uz pružanje praktične pomoći ili pak psihosocijalne podrške, dok korisnici, a ima ih 60-ak na području grada Zaprešića, dobivaju vrijednu pomoć u kući. Pa novo je evo da smo počeli sa provedbom projekta Zaželi i ostvari, zaposli se, pomozi potrebitima. Znači sam naziv govori da određeni broj žena teže zapošljivih će se brinuti o određenom broju korisnika starijih od 65 godina. U ovom slučaju znači u našem projektu 60 takvih korisnika. Evo, drago nam je da smo dobili taj projekt i da na ovaj način možemo pomoći potrebitima na području grada Zaprešića. Biti kao koordinator i neće suvoditi, nego pomoćno osobno potporno za ovakav vrijedan projekt koji je financiran velikim dijelom fonda Europske unije, 85%, a 15% su sredstva društva. Vrijednost početnog projekta je za sada oko 65.000 eura i to smatram da je dosta dobra pomoć za ljudi koji su potrebni, kojima je to namijenjeno, i osoblje, gospođama, gospodićima koji će to voditi. To je hvale vredni projekt i podržavamo ga u svakom slučaju. Putem projekta zaposlit će se 10 žena s područja Zaprešića okolice i skupine teže zapošljivih žena za poslove pomoći u kući starim i nemoćnim osobama. Tako je, znači već naša sad povratna informacija, projekt ide već otprilike mjesec dana, od krajnjih korisnika, evo da im zbilja puno znači nekoliko sati dnevno, što žene koje su zaposlene na projektu dolaze, pomognu im oko kućanskih poslova, odlaska u trgovinu, odlaska u ljekarnu, čak i provođenje slobodnog vremena, pola sata, sat razgovora, znači to im zbilja puno znači. Pa trenutno to je dio posla koji me uveseljava i meni je iskreno najbolje kad ja vidim osmijeh tih žena na licu, kad vide kad ja dođem pa me nazivaju, došao je moj anđeo i tako to, jer to je nešto ono što vam tu, znači, zagrije vam srce, jednostavno ne možete, kako vam kažem, da vam sad trenutno nešto treba i izvan posla, opet bi napravili i sve. Dakle, iako nije u mom opisu posla, ali eto. Tako, ima emotivne veze, znam da ne bi trebalo biti, ali ipak ima te neke emotivne veze i što više dolazim, to više se i vežem i sve, i ne znam kako, ako slučajno ovo završi, rasplakat ću se ako vidim da i oni plaću i to sve. Zaposlene žene prošle su i nužnu edukaciju kako bi bile spremne na sve izazove koje ih očekuju. Znači žene su prošle određenu edukaciju kako pristupiti korisnicima, znači to je jedan ulazak, ajmo reći, na samom početku stranih ljudi u kućanstva korisnika, pa se tu treba jedan odnos povjerenja uspostaviti, tako da su tu jednu bazičnu edukaciju dobile na početku projekta. To je, usput se educiramo, ako je potrebno čak imamo neke tečajeve, ako treba, ali biti njima je najvažnije, tim korisnicima ili korisnicama, jedno i drugo,
da imaju opću njegu u smislu da se ih posjećiva povremeno, da su neko da se druži, oni su većinom sami, nemaju, neki nema opće ni rodbine i da to je njemu puno znači i jednostavno je kvalitetniji život. Slični programi već su provođeni na gradskom području, a u ovom slučaju radi se o njihovoj nadogradnji. Treba reći da je ovaj program zapravo vrijedna nadogradnja programa pomoći u kući koji Gradsko društvo Crvenog križa Zaprešić redovito provodi niz godina u suradnji sa područnim uredom Hrvatskog zavoda za socijalni rad u Zaprešiću i uz financijsku potporu grada. A osim ovih programa imamo još jedan projekt pod nazivom Nismo vas zaboravili. To je projekt koji je isto tako razvijen na inicijativu grada i u startu ga je provodio Centar za socijalnu skrb Zaprešić, a danas je njegov provoditelj udruga Cezam Zaprešić i od ovih programa razlikuje se utoliko što u sklopu projekta podršku umirovljenicima pružaju učenici. Za navedeni projekt najavljen je i njegov nastavak provođenja. Hoće se nastaviti, to je sad prva faza, prva konferencija zapravo, ne? I to bude vjerojatno se i dalje išlo prema fondovima i preko Europske unije koje su to sufinanciraju velikom postotku, jako smo zadovoljni s tim i mislim da će to biti jako dobar projekt. Evo, s obzirom da na području Zaprešića živi preko 6000 umirovljenika, program Zaželi ostvari je i više nego dobrodošao, pa ja evo koristim priliku zahvaliti i čestitati našem gradskom društvu Crvenog križa što se uključilo u provedbu ovog programa u partnerstvu sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i Hrvatskim zavodom za socijalni rad i naravno svima zajedno želim puno uspjeha u provedbi kako ovog programa, tako i u budućnosti istih ili sličnih programa na korist naših sugrađana treće životne dobi. Projekt je ukupnog trajanja 8 mjeseci, a obuhvatit će 60 korisnika starih od 65 godina. Ministarstvo poljoprivrede ažuriralo je svoje izvješće zakupa poljoprivrednog zemljišta. Do sada je objavljeno 276 javnih natječaja za zakup poljoprivrednog zemljišta, a u pripremi je još njih 57. Poljoprivredno zemljište u vlasništvu države dobro je od osobitog interesa Republike Hrvatske i najvažniji poljoprivredni resurs. I zbog navedenog, jedan od temeljnih ciljeva novih izmjena i dopuna Zakona o poljoprivrednom zemljištu, žurno je raspisivanje natječaja i osiguranje dugoročnih uvjeta sigurnosti i stabilnosti korištenja državnog poljoprivrednog zemljišta. Do sada je 276 jedinica lokalne samouprave objavilo i dobilo suglasnost za objavu javnog natječaja za zakup poljoprivrednog zemljišta, ukupne površine veće od 66.000 hektara, a prema podacima Ministarstva poljoprivrede u pripremi je 57 novih javnih natječaja. Zakon o poljoprivrednom zemljištu propisuje obavezu Ministarstva poljoprivrede da preuzme raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem od jedinica lokalnih samouprava, ako iste ne raspišu natječaj sukladno rokovima propisanim zakonom, osim u slučaju više sile ili drugog opravdanog razloga. Ministarstvo poljoprivrede je nakon preuzimanja raspolaganja od pojedinih jedinica lokalnih samouprava raspisalo 2 natječaja za zakup, a do sada su donesene odluke o preuzimanju raspolaganja za 19 JLS-ova. U odnosu na zadnje izvješće obavljeno je 7 natječaja za zakup poljoprivrednog zemljišta, 5 novih odluka o raspisivanju javnog natječaja je dostavljeno na odobrenje, te je Ministarstvo poljoprivrede dalo prethodnu suglasnost za 2 odluke o odabiru najpovoljnije ponude. Također je preuzeto raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem na području jedne jedinice lokalne samouprave. Došli smo do kraja emisije. Pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta. Doviđenja.